Lijep pozdrav. Evo nas u zadnjem videu ove lekcije. Trebamo izračunati vrijednost ovog izraza. Tangens od 45 stupnjeva je 1. Znači, samo gledamo u tablicu i pišemo. Tangens od 60 stupnjeva, 60 tangens je korijen iz 3. Kroz 1 minus. Kotangens od 30 stupnjeva je korijen iz 3. Puta kotangens od 45 stupnjeva je 1. Što smo dobili? 1 plus korijen iz 3 kroz 1 minus korijen iz 3. Ovako ne smijemo ostaviti, moramo racionalizirati. Množimo sa, ako ovdje imamo prvi minus drugi, množimo sa prvi plus drugi. 1 plus korijen iz 3, ali i na i brojnik također. Što ćemo dobiti? Da vidimo. Prvo, nazivnik 1 minus korijen iz 3 što množi 1 plus korijen iz 3, prvi minus drugi što množi prvi plus drugi je prvi kvadriran, odakle 1 na kvadrat, minus drugi kvadriran. 1 na kvadrat minus drugi što je korijen iz 3 na kvadrat. Što imamo u brojniku? 1 plus korijen iz 3 se množi sa samim sobom, možemo pisati ovako. 1 plus korijen iz 3 na kvadrat. Da vidimo što sad možemo. Prvi na kvadrat, 1 na kvadrat je 1. Korijen iz 3 na kvadrat je 3, riješili smo se nazivnika u korijenu, to je bio cilj. A ovo možemo raspisati po izrazu za kvadrat zbroja. 1 je prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi. 2 puta 1 puta korijen iz 3 je 2 korijen iz 3 i plus drugi na kvadrat korijen iz 3 na kvadrat. Koliko je to korijen iz 3 na kvadrat? Korijeni kvadrat kratimo, dobijemo 3. Što smo dobili? 1 na kvadrat je 1. Mogu li ga zbrojiti s ovih 2 korijena iz 3? Ne. 1 mogu zbrojiti sa trojkom, pa je to 4. Plus 2 korijena iz 3, to ostaje tako. Ništa se tu ne može više zbrojiti. 1 minus 3 je minus 2. Smijem li kratiti 2 i 2? Ne. U brojniku imamo 2 člana. Možemo li nešto izlučiti da bismo kratili? Možemo dvojku. 4 je 2 puta 2, znači kad mu izlučim dvojku, ostane još 2. Plus, kad iz drugog izlučim dvojku, ostaje korijen iz 3 kroz minus 2 i sad kratimo 2 i 2. Hoćemo li ostaviti ovako? 2 plus korijen iz 3 kroz minus 1. Teoretski je ovo ispravno, ali nije baš najbolje. Pazite, sad što vam minus ne bismo stavili ispred, pazite što sad možete krivo učiniti. I ako je u nazivniku 1, ako u nazivniku 1, onda se jedinica ne mora ni pisati. I vi biste sad možda to ovako staviti, što je krivo. Zašto? Ovaj minus, ako ga dignemo, onda ga stavimo ispred cijelog razlomka, dakle on se odnosi na cijeli razlomak. Što znači, ako maknem nazivnik, on se odnosi na cijeli brojnik. Dakle, rezultat je minus 2 minus korijen iz 3. Evo, hvala što ste gledali ovu lekciju.